Mi imamo kao široku paletu kućnih ljudi. Očekivamo da i ova gospoda to opušta. Ako pritisak i napravi nikakav problem, a i ovdje bi bilo zaradi. Nikakav problem neće. Mi nismo rušioci ove države, zna se kako su rušioci. Senade, u mene je djece, gladno, čivić, ja moram pričati. Više je došlo od ovdje. Pazi, pravo da se okupi. Moje pravo da tražim da se ovaj zakon implementira, ovo je zakon koji je usvojen u oružanim snagama i on se mora implementirati. Dvije godine jedna svokus za nas. Ili ćemo, hoću reći gospodinu Tiću i svima, ili ćemo tražiti saljenje iz ove države, kompletno, svi. Dobro, znaš, na 1006. Nije boli briga, oni hoće... Neka boli briga, neka daje saljenje iz države čovječa. Pusti, Frank, za njega boli briga, od koliko će ima stanovnika ovdje, šta će raditi? I onako ne znam koliko nas ima. Ja ću svoju ličnu kartu poderat, bacit i tražiti seljenje iz ove države ukoliko se ne budu poštivali zakoni ove države. Znaš koliko to njega boli briga za njega? Znaš koliko njega boli briga za njega? To ćemo da vidimo boli ga briga. Kao što smo obećali, juče smo tražili prijem kod razgovor kod predsjednika stranke Sulejmana Tihća, međutim ona se odbio, jutro smo to obećanje ispunili, došli smo ovdje, znači ljudi dolaze, evo već neki 300-400 ljudi je došlo, naredni sat vremena doći taj ostatak, znači ljudi dolaze samo inicijativno i ne znamo jutro tačan broj koliko će biti, znači u pola 11 imamo sastanak sa predsjednikom kluba poslanika SDA stranke Asimom Sarajlićem, znači naša delegacija od 4 čovjeka, znači u 10 sati svi polazimo prema parlamentu, znači dolje ostali će čekati ishod tih razgovora pred parlamentom. Ja se bojim, znači bojim se izaći i prenijeti poruku ljudima ako ona bude negativna i ne znam šta će se poslije dešavati, kakve će posljedice biti i sve ostalo. I ljudi su toliko iziritirani, ljudi su znači u takvoj situaciji da jednostavno ne znaju gdje sutra, znači gdje danas otići, što kako doći kući i nova godina je znači kako nemati dvije marke da date djetu čokoladu da kupi. Jednostavno mi smo došli u takvu situaciju posle 20 godina službe da smo dovedeni na prosjački štab. I vidjet ćemo znači sad
na tim razgovorima imamo znači informaciju da je jutros budžet u predsjedništvu i da onaj u 11 sati bi trebao biti u, na predstavničkom domu, na sjednici predstavničkog doma. Znači mi ćemo sve to sačekati i vidjeti znači šta bude. Ako na kraju bude negativan stav, bojim se znači za posljedice koje se mogu desiti. Okay. Da, protest SDA, a upravo mi krećemo dole prema zajedničkim institucijama, tako da će dole biti. Pa evo, upravo sad krećemo ispred centrali SDA. I onda ćemo preći tamo u dvije godine, na platnu i ono, znači tamo stranu. Sa 16 sušu, kogom se kreći? Ko zna, čuje. Svi mi znao, pa njega mu se zove, i on će ustati. Pa dole ćemo imati jedan sastanak pola 11 sa poslanicima. Da surađuju i da poštuju. Molim? Jasno je. Kako se zove ovaj Izet Sarajlić? Evo. Sarajlić je dole kako je skup. Asim Sarajlić, izvinjavam se. Asim Sarajlić, da. Idemo dole, evo. Imamo se ničim, imamo se ništa ljudi da se obilježi ličim. Samo sad neste ljudima kad treba da kreni. Neko sebi da formiramo koleno i da lagano kreni. Idemo po dva čovjeka. Zastaćemo simbolički 5 minuta. Simbolički 5 minuta. Jeste pistaljke poneli, otprošli put. Znači simbolički 5 minuta, tu se rješava sudbina ovoga. Čekaj.